Proizvođači krastavaca, kornišona i zljevče polja ostvarili su odličnu saradnju sa partnerima iz Njemačke i ostalim poljoprivrednicima iz Republike Srpske sugerišu da se što prije udruže i pronađu saradnike u inostranstvu na način koji to oni čine. Zagarantovan otkup cjelokupne proizvodnje po unaprijed poznatim cijenama i redovna isplata osnovni su razlozi proizvođača za saradnju sa partnerom iz Njemačke. Znači, zna se, u klasama se bere, agronomi nas obilaze redovno, znači sedmično izlazi agronom, repromaterijal dobijamo u firme, sve. Znači, zagarantovan otkup, odvoz, sve. Isplata redovna, sve je redovno. Znači, ovdje je plasman zagarantovan i tu nama puno znači. Imamo nešto i posticaja od opštine, nešto od države, tako da to nekako tu cijenu malo koriguje. Njemački kooperant Karl Kine prve kooperantske odnose sa domaćim proizvođačima je uspostavio prije 7 godina. Saradnjom i kvalitetom isporučene sirovine zadovoljan. Povrće je u genima naših preduzeća i zato smo se odlučili da dođemo u Poljsku Dubicu, odnosno Bosnu i Hercegovinu, zato što ovdje postoji već tradicija proizvodnje povrća i ljudi tako dobro to proizvode. Znači, kompletan repromaterijal dajemo kooperantima. Što se tiče toga, dobijaju sadnice, đubriva, kompletnu zaštitu, sistem za navodnjavanje, znači sve dobijaju oni, njihova je obaveza samo da svojim radom doprinosi tome da obrade zemljište i kasnije da to posade i oberu. U proteklih 7 godina kooperantski odnosi su uspostavljeni sa proizvođačima iz 15 lokalnih zajednica širom BiH, od kojih je otkupljeno preko 10.000 tona krastavca kornišona. Ove sedmice trebalo je da bude objavljen pravilnik o podsticajima u poljoprivredi. Zašto još nije? Znaju li udruženja pojedinačno koliko će koje dobiti novca iz rekordno velikog agrarnog budžeta Republike Srpske? To je pitanje za našeg gosta, predsjednika Udruženja voćara Republike Srpske, Dragoja Dojčinovića. Gospodine Dojčinoviću, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Gospodine Dojčinoviću, zašto nije poznato koliki je iznos po pravilnicima i konkretno o pojedinim kulturama? Koja je posljednja informacija koju vi imate? Pa evo, ja sam evo i jutros bio u ministarstvu, upravo sam iz ministarstva došao ovdje u studio i malo smo razgovarali po tom pitanju. Međutim, pravilnik je malo odložen, neće biti još objavljen, ali iz kojih razloga to ne znaju praktično ni oni, vjerovatno zbog nezadovoljstva pojedinih udruženja sa onim što su oni očekivali, to vjerovatno nisu dobili. Nismo dobili ni mi ono sve što smo očekivali, nismo ni mi nešto posebno zadovoljni. Kad smo bili sa ministrom, mi smo imali 2 sastanka sa ministrom i 1 zajednički sastanak svih predstavnika udruženja. Međutim, mi smo očekivali od onog predloženog što smo i predložili da će se bar jedan dio uvažiti, ali evo, sa zadnjeg sastanka sa ministrom kad smo imali, međutim, mi nismo vidjeli da su ti naši predlozi uvaženi. Evo, jutro sam bio u ministarstvu i predočili su mi ipak ono sve što su mi predložili, to nije uvaženo, ali idu neke druge mjere koje su ipak dobre. Znači, imamo povećanu premiju za proizvedeno i prodato voće na 20 pfeniga. Do 20 pfeniga ta nam odredba do ne odgovara, to može biti dosta manje, pošto smo ove godine u budžetu, kada je u pitanju voćarstvo, podigli limite, znači sa 100 na 200.000, znači da tu imamo 4-5 velikih robnih proizvođača koji će vjerovatno registrovati po još 1 ili 2 firme, pa će nam uzeti pola budžeta oni, a dodali su i neke nove voćne vrste, znači kao što je maslina i što je još smokva. Znači, smokva neće nešto puno odvući novca, ali hoće odvući ova maslina, znači da ćemo tu isto umanjiti i da mi ne očekujemo da ćemo nešto u budžetu imati više nego što smo imali prošle godine i da ćemo mi dobiti neku veću premiju i subvenciju. Mi smo očekivali da to bude minimum između 15 i 20 pfeniga da dobijemo i onda bi to bilo neka realna podrška i da bi sigurno mogli da kažemo da će dio ovih proizvođača koji su odlučili da ostanu u toj proizvodnji, znamo da je tri unazad godine da je jedan veliki broj voćara odustao i da je upravo iz tih razloga zbog slabe podrške i što ne znamo koliko ćemo mi dobiti kao, na primjer, mljekari. Oni znaju i mogu da se mogu i zadužiti i znaju da će svaki mjesec dobiti tu svoju subvenciju, a mi i znaju kolika je, a mi nekada ne znamo. Evo, za prošlu godinu smo umanjili su nam subvenciju za neki 15%, a imali smo toliko lošu godinu i tako loš rod da sigurno da veliki broj proizvođača i sada razmišlja da napusti, da ove godine ne ulaze ni u rezidbu, ni u zaštitu, a vidimo da su jako skupi repromaterijali svi. Ti svi repromaterijali otišli 2 do 3 puta, a naša cijena voća je, evo, imamo od 2011. godine uvijek se kreće između 40 i 50 pfeniga, a to ne može da prati tu našu proizvodnju. Znači, trebala je stati da bude najmanja cijena između 80 pfeniga i 1 marke da bi mi mogli normalno da krenemo u novu proizvodnju, ali to sigurno mi ne možemo imati pokraj nezaštićenog tržišta. Mi imamo nezaštićeno tržište. Evo, vidimo da jabuka i voće dolazi iz cijele Evrope, iz Amerike, dolazi odsvakle. Imamo iz Makedonije. Sad je nam konkurencija velika iz Srbija. Znači, dolazi iz Srbije voće koje je lošije kvaliteta. Sve što ostane iza prebir iz onoga što oni izvoze, a sada, nažalost, i oni ne izvoze za Rusku federaciju jako malo. I znači, sve to kod nas dovozi. A evo, imamo informacije iz Poljske zbog povećanja megavata struje, znači da su mnogi odlučili da svoje dio voća prebace u Srbiju, pošto je u Srbiji 1 megavat 200 eura, a u Poljskoj i Evropskoj uniji neki 600 eura. Znači, oni ne mogu više da prate samo poskupljenje električne energije, znači da je toliko opterećeno voće u njihovim hladnjačama sa strujom, a da ne kažemo onda kako je opterećeno sa raznim drugim nametima kad imamo jako skupo pakovanje. Mi imamo pakovanje voća sada koje pripremamo za izvoz, kada nekada slučajno ide oko 35 pfeniga po 1 kilogramu, a mi smo, evo, dostavili kalkulaciju Ministarstvu poljoprivrede, ministru, dostavili smo i predsjedniku Dodiku. Mi voćari imamo najskuplju proizvodnju u kompletnom agrarnom sektoru. 34.500 maraka nas izlazi proizvodnja po 1 hektaru, a od ti 34.500 maraka, znači, tu izađe oko 14.300 maraka samo radna snaga. Znači, mi, ako ovako se nastavi, da se tržište ne zaštiti i da ne budemo imali veću podršku od ministarstva i vlade, mi sigurno nećemo moći, ni ovi malo proizvođača koji je odustalo. Mi smo tačno po imenu i prezimenu i hektare dostavili i ministru i dostavili predsjedniku Dodiku, a sada ćemo sigurno tražiti jedan hitni sastanak da vidimo kuda voćarstvo Republike Srpske ide. Gospodine Dojčinoviću, Republika Srpska ima nikad veći agrarni budžet i zaista se svi su pohvalili, naravno, tu mjeru. Je li moguće da nećete imati više novca na raspolaganju, konkretno vi voćari, odnosno na prošlu ili pretprošlu godinu? Pa mi smo dobili za neki 100% više. Mi smo imali, to je simbolično jako malo, oko 2 miliona i 100 hiljada, sad imamo 4 miliona i 200 hiljada. Ali to sam sad malo čas rekao, znači to će se istopiti kad smo podigli limite, idu neke nove voćne vrste i mislim da tu sigurno nećemo imati, ako budemo imali fenig ili 2 više, a mi smo sa tim nezadovoljni, sve što bude ispod 15 feniga. Znači, to je jako, jako malo i sigurno nećemo moći ovu proizvodnju da radimo po, evo, rekao sam, po ovako skupim cijenama radne snage i repromaterijala. Govorili ste o tome, naravno, ali jako bitna tema je Dobili su neke vaše kolege, ako se ne varam, uplatnice ili porez na dobit treba da plate za koji dan? Da, dobili su mi obavještenje od Poreske uprave da bi trebali i da moramo da platimo porez na dobit, znači za 2021. i 2022. godinu, što sigurno još dovodi u pitanje ne samo voćarsku proizvodnju, nek sve poljoprivredne proizvođače koji su u sistemu PDV-a imaju registrovana gazdinstva. Znači, mi nismo u mogućnosti sigurno da to platimo. To je bila obaveza ako su znali da to mora da plaćamo. Da to ide redovno. Mi ne bježimo od poreza, a ovo sada sigurno ćemo morati tražiti da se to otpiše, a ako treba da plaćamo da to ide od 2023. godine. Mi ćemo sada uputiti preko Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača jedan dopis za hitni sastanak sa ministricom financija, sa ministrom poljoprivrede, direktorom uprave prihoda i sa predsjednikom Dodikom da vidimo na kaki način da to riješimo. Mi kada smo imali sastanke u ministarstvu, svi su planirali da se 6 do 8 hiljada gazdinstava novi registruje, ali ako ovako nastave i ako ovako bude, sigurno možemo računati da će 6 do 8 hiljada gazdinstava biti manje u Republici Srpskoj. Zar vam onog momenta kad ste ušli u sistem PDV-a nije rečeno da ćete početi plaćati poreze i da će to između ostalog biti uslov da dobijete posljede? To nikada nije rečeno, nikada nije bilo ugradito ni jedan zakon i mi taj zakon nismo vidjeli. Mi svi imamo knjigovođe i to bi knjigovođe znali da mi treba da to plaćamo, ali su rekli da to poljoprivrednici nemaju i nikakve obaveze i mi bukvalno, mi ne vodimo knjige. Mi uopšte knjiga se po zakonu ne vode, pošto mi nismo pravna lica, mi smo fizička lica, ali samo koji smo u sistemu PDV-a. Znači, to u nikom slučaju neće moći proći, ali evo da mi sada plaćamo PDV i plaćamo porez na dobit, a naša subvencija što mi dobivamo daleko je manja od PDV-a koji mi plaćamo državi, a da ne kažemo još i porez na dobit. Mislim da to stvarno nema smisla i da će morati povesti računa ako misle da se nastavi proizvodnja poljoprivredna i da poljoprivrednici nastave da rade sa nekom voljom i da mladi ljudi ostanu u državi. Gospodine Dojčinoviću, uskoro ćete organizovati savjetovanje nakon nekoliko godina, savjetovanje voćara. Hoće li osim stručnih tema tu biti riječi između ostalog i ovoj priči o porezu na dobit ili je to isključivo skup stručnih lica? Pa mi nismo to planirali, nismo ni znali da će to biti, profesori su već teme odredili. Uglavnom, odlučili smo nakon 2 godine da održimo savjetovanje voćara Republike Srpske. To je već došlo, bilo na neki viši nivo, znači nije regionalni, nego to je međunarodnog karaktera. Jako veliki odziv je bio iz regiona, pošto jako malo ko održava ta savjetovanja, ali evo mi ćemo 11. februara u Kulturnom centru u Građičici održati savjetovanje voćara Republike Srpske. Tu će biti profesori, najviše ćemo ići iz agroekonomije, znači i agromarketinga, najćemo manje ići o struci. Znači, čisto da upozorimo i upoznamo i naše proizvođače, naše krajnje potrošače, naše otkupljivače, tržne centre i markete, šta treba da urade i na kaki način da podrže da se kupuje domaća proizvodnja. A mi odgovorno tvrdimo i kažemo, zato smo i pozvali da tu učestvuje i dio građana, pošto je sala velika, svi koji mogu da dođu. Najveći zaštari domaće proizvodnje su kupci, znači da ne kupuju uvozne proizvode, znači da i bojkotuju i kad bojkotuju uvozne proizvode, znači naša proizvodnja mora ići, a nema i kvalitetnije, bolje i jeftinije proizvodnje. Niko ne može bolje proizvesti nego mi je na domaćem tržištu. Gospodin Dojčinoviću, još u najkraćem na kraju ovog razgovora, kakav rod očekujete ove godine shodno vremenskim prilikama u decembru i januaru? Pa evo, mi smo već pomalo krenuli u rezidbu. Neki su krenuli već i u decembru mjesecu orezivati krušku, pa su mnogi odustali zbog slabe diferencijacije pupa. Znači, pup je jako loš. Imali smo jako velike temperature u julu junu i julu mjesecu, taman kad se priprema PUP za narednu godinu, znači i mnogi su odustali, pošto je to već rezidba na pamet, pa će čekati da PUP malo krene i ukrupnja, pa će to rezati se kraj marta, početak aprila, a evo vidimo i jabuka da je dosta lošiji PUP i dosta manje PUPa ima. Ne možemo još sa sigurnješću reći, ali ako bi bila neka normalna godina i ako bi bilo normalno proljeće, da nemamo onih kasnih proljetnih mrazova, mi možemo očekivati solidan rod, ali još nam je rano davati procjene. Mi mislimo ipak da ćemo bar jednu godinu biti pošteđena od tih elementarnih nepogoda i da ćemo moći da napokon jednom proizvodimo normalno. Nadamo se da će tako i biti i da ćemo sljedeći put govoriti upravo o dobrom rodu i boljim uslovima kada je riječ o otkupu i premijama. Gospodine Dojčinoviću, hvala mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama. Hvala.